povodom 800. obljetnice osnutka Dominikanskog reda u njihovom dubrovačkom samostanu otvorena je skupna izložba Sveti Dominik u suvremenoj umjetnosti. U ime grada Dubrovnika i svoje osobno ime izložbu proglašavam otvorenom. Dominikanski red ili red propovjednika u Dubrovnik je stigao 9 godina nakon osnutka. Dubrovačka republika ih je, ono rekla se, širokih želja, volja, tako prihvatila. Oni su bili negdje na putu prema svetoj zemlji kao propovjednici, ali kako ono vrijeme se nije putovalo kruzerima nego mjesecima i tako dalje, onda kad su tu negdje odmorili ili odahnuli na to putovanju u Dubrovniku, onda su čuli njihove propovjedi, ono se svidilo i zaželi da ostanu. Izložba povodom ove velike obljetnice nastoji pokazati gdje je Sveti Dominik kao tema u umjetnosti danas. Okupila je 23 umjetnika sa 31 radom koji svi na suvremen način, radeći zapravo ono što inače rade, odnosno u istome rukopisu, su pokušali interpretirati Svetoga Dominika, Mariju Magdalenu ili ovaj dominikanski samostan, odnosno njegov klauster koji je star 791 godinu. Izložba će biti otvorena do 30. studenog. Na odjelu za djecu i mlade Narodne knjižnice Grad održana je likovna radionica Likovnica na temu izrade oslikanih rukopisa, točnije iluminacija. Dubrovački osnovnoškolci okušali su se u tehnici ukrašavanja slova pod vodstvom restauratora papira Dubrovačkih knjižnica. Inače, ova radionica dio je projekta Kreativno znanje, kojeg zajednički provode Udruga za razvoj civilnog društva Bonsai i Dubrovačke knjižnice. Sljedeća takva radionica na rasporedu je 9. studenog u 17. sati na odjelu za djecu i mlade Narodne knjižnice Grad. Radionice su ujedno i dio programa Mjeseca Hrvatske knjige 2016. Povodom obljetničke rekonstrukcije legendarnog svjetskog kongresa arhitekata i urbanista koji se 1956. održao u Gradu, otvorena je izložba u Umjetničkoj galeriji. Kongres arhitekture koji se prije 60 godina održao u Dubrovniku važan je zbog toga što su zaključci koji su doneseni presudno utjecali na izgradnju gradova diljem svijeta. To su naime bili gosti međunarodni arhitekti, urbanisti, važni činioci koji su u svojim zemljama zapravo na neki način utjecali na urbanističku politiku i arhitekturu poslije rata. Na tematskoj izložbi predstavljena je povijesna dokumentacija i materijal iz relevantnih arhiva u Rotterdamu, Cirihu i Bostonu. Izložbe su pretežno fotografije o događajima u ovom prostoru, umjetničkoj galeriji, dakle sastanci, radna atmosfera tog događaja prije 60 godina, a i također imamo jedan zanimljiv amaterski film snimljen o putovanju iz Amsterdama do Dubrovnika iz 56. djelomično u boji i djelomično u crno-bijeloj mediji. Teme koje su se onda vodile o tome kakva će biti budućnost gradova u kojima će živjeti ljudi suvremenog doba, aktualne su i danas. Što su oni govorili u to doba su teme poput kako će se razvijati stare gradske jezgre u odnosu na turizam, recimo tema koja je aktualna u Dubrovniku i danas. Ili recimo kako će se promet razvijati, znači opet ono što i mi danas još nismo riješili, a oni su 56. imali neke recepte, jedino što je problem što je prašina prekrila te arhive pa smo neka njihova rješenja zaboravili. Mi ih evo ovom prilikom pokušavamo iznijeti na svjetlo dana i pokazati ih i ne samo struci nego i javnosti na koji način su se tada ti prijedlozi iznosili i razmišljali se o njima. Cilj ovog znanstvenog projekta je kritički osvijetliti taj važan događaj i to preispitujući ne samo što je bilo raspravljeno 56. nego i kako je tu diskusiju strukturirala i vodila organizacija iznimno svjesna vlastite povijesti i specifičnih metoda i načina rada. U Ljetnikovcu Bunić Kaboga predstavljen je 51. broj časopisa Dubrovački horizonti, časopisa Društva Dubrovčana i prijatelja Dubrovačke starine, koji u Zagrebu kao publikacija izlazi već nekoliko desetljeća i kako ističe dugogodišnja glavna i odgovorna urednica docentica Katja Bakija, svoju okosnicu nalazi u fokusu različitih motrišta i generacijskih promišljanja.
Uvijek je, i to uvijek ističemo ovakvim prigodama, težio biti most koji će spajati Dubrovnik i Dubrovčane gdje god oni bili. Ova periodična publikacija oduvijek je nastojala biti svojevrsnim mostom između Dubrovnika i Dubrovčana koji su otišli iz grada, ali su ga na ovaj način nastavili štovati i čuvati uza se. U tematskom i u koncepcijskom uređivačkom pogledu Dubrovnik je okosnica i u fokusu je motrišta svih znanstvenih i stručnih promišljanja koji spajaju različite generacije, tako da zapravo oni doista teže i nastoje biti kronika dubrovačkog života. Časopis ima svoje stalne suradnike, ali ističe Bakija, otvoren je i mladim stručnjacima. Sve više ćemo otvoriti prostor mladim stručnjacima i znanstvenicima da i oni se uključe u rad i suradnju u časopisu. U predstavljanju časopisa sudjelovali su profesor hrvatske kulture i sociologije Pavo Jančić te pročelnica Odjela za restauraciju sveučilišta u Dubrovniku, docentica Sanja Žaja Vrbica. Dubrovački horizonti ovim brojem nastavljaju svoju misiju objedinjavanja različitih generacija autora i mladih i onih starijih umjetnika koji se tu predstavljaju svojim književnim djelima, afirmiranih znanstvenika koji na taj način komuniciraju sa publikom, tako da evo i u ovom broju horizonti šire naše obzore. Predstavljanje časopisa svojim je nastupom uveličao kvartet umjetničke škole Luke Sorkočevića, a glavna i odgovorna urednica Katja Bakija uputila je riječi zahvale svima onima koji su sudjelovali i pomogli objavi novog izdanja časopisa. Povodom blagdana svih svetih, Dubrovački simfonijski orkestar u suradnji s gostima pripremio je koncert prikladnog sadržaja. Dubrovačkim glazbenicima priključuju se dirigent Noam Zur i mezzosopranistica Marisa Martins, a uoči koncerta najavili su zanimljiv program. Na koncertu ćemo svirati tri različita, ali opet veoma slična djela koja su prikladna ovom blagdanu. Imamo izvrsnu Mozartovu serenadu za puhačke instrumente. Only for wind instruments by Mozart. Dvorak, a cycle of songs. Dvorakov ciklus pjesama, 10 njih, govore o raznim psalmima iz Biblije. Originalni jezik je češki, ali ne sadašnji, već povijesni. Za kraj imamo simfoniju Trauer od Haydna, koja se nekad prevodi i kao pogrebna simfonija. Gostujući glazbenici, kao i mnogi prije njih, za Dubrovački orkestar imaju samo riječi hvale. Uvijek je zadovoljstvo biti ovdje, drugi tjedan za redom radimo i već se vidi rezultat od prošlog. Poprilično smo napredovali. Orkestar je svaki put, kada dođem, sve bolji. Oni su već bili dobri, ali osjećam kako su kroz ove dvije godine što dolazim poprilično napredovali u detaljima i zvuku. Ovaj put ne znam je li to zbog pjesama, ali osjećam kako su dodatno koncentrirani i muzikalni. Koncert koji je oduševio prisutnu publiku održao se u crkvi Svetog Dominika. Mala Onofrijeva fontana, spomenik kulture neprocjenjive vrijednosti, bila je oštećena. Rubni kamen fontane navodno je otpao kada se jedan od mnogobrojnih žednih prolaznika u potrazi za osvježenjem na njega naslonio. Funkcija fontane je da ljudi mogu uzeti vodu, međutim, očito ona kaj građena i kaj bila najnovija nije bila predviđena da veliki broj ljudi je koristi. I nažalost to nam aktualizira potrebu za jednom vrlo ozbiljnom multidisciplinarnom studijom koja će promisliti i pokušati dati odgovore što dalje i kako dalje u Dubrovniku. Dubrovačka povijest i spomenici jesu naše najvrijednije blago, ali neke stvari ne mogu trajati vječno, pogotovo materijalne. Pa vidimo to i sa Orlandom i sa malom Onofrijevom fondom, sa velikom Onofrijevom fondom koji smo obnovili. Spomenici imaju svoj vijek trajanja. Kamen je čvrst, ali nije vječan i naravno treba biti maksimalna pažnja. Evo upravo se ovdje sada vidi da ukoliko sa velikom težinom stavite jedan dio ruba, da ga možete oštetiti. Oštećena je, ali ćemo je brzo popraviti. I Društvo prijatelja Dubrovačke starine pružit će pomoć u obnovi u kojem god obliku bila potrebna. I grad i društvo slažu se kako naše spomenike ne treba držati iza ograde, ali sudeći prema trenutnim problemima, bolja strategija upravljanja je očito neophodna. U toliku količinu ljudi, skrb prema spomenicima trebate poštovati ulazak u sami Dubrovnik kao ulazak u crkvu. Dubrovnik je jedno sveto mjesto i svi koji ulaze u njega trebaju se sa dužnim poštovanjem nositi.
kao što odnosi najveći broj posjetitelja i svi Dubrovčani. Dubrovnik je živi grad, živa jezgra gradska, imamo stanovništvo koje po svaku cijenu moramo zadržati. I naravno da nam ne pada na pamet sugerirati da se onemogući pristup ovim biserima umjetničkim i povijesnim. A kako dalje, to stvarno treba ozbiljno promisliti. U međuvremenu je fontana obnovljena. Je li razlog oštećenju veliki broj turista koji su se naslanjali na fontanu ili možda slabi mlaz vode koji ih je na to prisiljavao? Možda je krivac slabo lijepilo na kamenu, a možda je sve splet nesretnih okolnosti. Što god to bilo, odgovore na pitanja o potencijalnoj budućnosti svih naših spomenika treba pronaći prije nego što ih nepovratno izgubimo. Ovogodišnje 6. po redu izdanje festivala Treće uho svečano je otvoreno u četvrtak u Narodnoj knjižnici u gradu. Ove godine festival slavi drevno tlo, dom najstarih ljudi, Australiju. Festival je otvoren izložbom Zemlja stočarskog puta Canning, koja pokazuje najdulji stočarski put na svijetu, kao i zemlju različitih aboriđinskih jezičnih skupina. Mi smo sretni da smo dogurali do tog rođendana. Ono što nekako se kroz ove godine, ja bih rekla, provlači je upravo tematiziranje tih korijena u različitim kulturama i mislim da je to zanimljiv način da uopće učimo o svrsi kulture i nasljeđa i povijesti različitih kultura i da na neki način nas to potiče da učimo i o svojoj i o važnosti dodira kultura. Tijekom godina vidljivo je postalo da i za ovaj festival ima interesa. Preko Facebooka, društvenih mreža, web stranice vidimo da upravo tema drevne kulture jako interesira naše sugrađane. Mislim da kroz ovih par godina smo stekli jednu vjernu publiku koja u Dubrovniku, s obzirom na to koliko Dubrovčana ima, nije ogromna, ali je zaista vjerna i evo nadamo se da svake godine dobijamo još malo te, da se još bogati ta vjerna publika. Otvorenju festivala prisustvovala je i australska ambasadorica Susan Cox. I'm delighted to be here at the Dubrovnik Library. Jako mi je drago što sam u Dubrovačkoj knjižnici. Izvrstan su nam partner tijekom ove izložbe. Potičem sve da dođu i pogledaju izložbu koja će vam pružiti nešto bolji uvid u povijest aboriđina, umjetnost kao i priču o pustinskim dijelovima Australije. And about the story of the desert in Australia. Tijekom otvorenja predstavljen je i australski kutak te donacija najmlađim Dubrovčanima kolekcija australskih knjiga. Veleposlanica Australije izrazila je važnost ove izložbe. And it is important because it izložba je važna jer pomaže u objašnjenju kulture, povezanosti europske kulture sa aboriđinskom, nudeći jedan novi pogled na aboriđine koji žive na tom području. Priča je to o njihovom životu, njihovoj zemlji i njihovim obiteljima. Izložba Zemlja stočarskog puta Canning može se pogledati do 15. studenog. U kazalištu Marina Držića održan je jazz koncert Ivan Bonačić Group, sastavljen od tri mlada, renomirana hrvatska glazbenika, Ivana Bonačića na saksofonu, Alana Polcera na bubnjevima i pijanista Viktora Lipića. Publika je uživala u nesvakidašnjoj večeri tijekom koje su se predstavile autorske skladbe napisane u zadnjih 7 godina. Kako ističe mladi Bonačić, riječ je o liričnoj glazbi inspiriranoj stanjem duha pojedinca u sadašnjem vremenu, koja kroz introspektivu i autorefleksiju autora označava konture emocija izrađene u jazz formi. Treba istaknuti kako je ovaj jazz koncert realiziran zajedničkim snagama teatra i udruge Mladih Orlando, koja je uz grad Dubrovnik dala potporu projektu.